Više od 2400 izlagača iz 43 različite zemlje svijeta brojevi su kojima se može pohvaliti ovogodišnji milanski Salone del Mobile. U 6 dana sajma posjetilo ga je više od 386.000 posjetitelja. Među njima i hrvatski arhitekti, pa vam ove godine donosimo priču o sajmu iz dva stručna kuta. Opatijski arhitekt Igor Rukavina kaže da treba kondicije da se pređe 20 km salonskog prostora. Očito je da je ove godine trend i dalje koloriške varijante sivog tipa poliform, čisti modern dizajn, ali taj dizajn je u naravi retro, znači sve je negdje sa nekim naznakom nekih 50-ih, 60-ih, 70-ih interpretacija, tako da je vrlo malo suvremenog i autorskog dizajna. Trendovi koje je vidio u Milanu, kaže, korektni su za hotele, a u domu će brzo dosaditi. Zlatna boja sa cvijećem i cvijeće s bakine haljine, dizajn su poznati još iz 80-ih i to u svojoj najgoroj verziji. Iskorak je vjerojatno najveći u tom retro 80-te, opet zlato i bakar polirani, ono ultra kič, lampe, palme osvjetljene, zlatne polirane, to ljudi neće moći prihvatiti još neko vrijeme, ali kad prihvate to će biti trend, znači zlatne sjaje. Osobno mu se svidio samo jedan brend. Samo Boffi, a dalje ništa, baš do te mjere, ali ima ekstremno zanimljivih stvari. Ali baš ono, nema tog nečeg što nije reciklaža iste teme, naravno kreativna, kvalitetna i sve to ima jako dobrih stvari, jako skupih, ali po meni oni su jedini najbolji. A kad su boje u pitanju, osim boje sezone, najčešće su... Kao i prošle godine, varijante tamnih kolorita, baš boja koje su tamne i u sivo. Znači sivo plave sa sivo zelenim, sivo ljubičaste, sivo roza, sivo sve. U svakom slučaju arhitekt kaže da će većina izloženih stvari trajati jednu sezonu, pa tko god ih skupo platio, brzo će ih trebati skinuti i zato je bolje zadržati se na neutralnom uređenju doma. Arhitektica Gordana Đerić prvi je puta u Milanu bila 1984. godine. Tada je to bio prozor u svijet i jedini izvor informacija za dizajn namještaja, za uređenje interijera i sve. I zaista je bila velika čast i veliki napor otići do tamo, pokupiti silne te kataloge, doteliti doma i koristiti do sljedećeg Milana i koristiti se ideje iz njega. Kaže, danas se zahvaljujući tehnologijama zna što će u Milanu biti izloženo i prije samog sajma. Zato, nakon godina iskustva i učenja, sada u Milano ide iz drugih razloga. Meni osobno je najbitnije vidjeti uređenje tih štandova svih svjetskih poznatih dizajnera arhitekata, koji su inspiracija za uređenje interijera, za naše ovozemaljske prostore male, jer tamo su štandovi ogromne veličine i volumena i svi ti elementi koji su izloženi nisu primjereni našim prostorima zbog cijene kvadrata, zbog promjene životnih okolnosti. Kvadrati se više smanjuju, ali to nije razlog da ne budu lijepo uređeni. Dakle, trendovi ovoj arhitektici služe kao inspiracija za uređenje interijera koje se od nje traži. To je primjenjivo selektivno. Dakle, to su veliki prostori, velike hale, uvijek imamo nagovještaj novih trendova, obrade zidova, tapeta, ogledala, slika, umjetničkih dijela, nekih elemenata, skulptura, rasvjete kao skulpture na zidovima i tako dalje. Dakle, selektivno, veliko iskustvo, primjenjujemo posvećen prostoru, prilagođavamo zahtjevu klijenta, ukusu klijenta, našem stručnom pogledu i našoj odluci i onda dobijemo neki miks zadovoljavajući za sestru. Ove godine primijetila da je Milano, uvjetno rečeno, omekanio. Strogi minimalizam prepušta primat mekšim linijama, toplijim bojama, prirodnim materijalima. Zidovi se obrađuju na razne načine, ogledala dominiraju prostorima poput skulptura, fotoprint se javlja na raznim materijalima poput svile, a rasvjeta je voluminozna. Ima i decentni stvari, tako da puno sitnih detalja koje čovjek skupi usput može primijeniti na naše male stanove. A ono što definitivno nije samo jednosezonski trend, svakako je zelenilo.
od klasičnih vaza preko zidnih instalacija i zelenih zidova. Bilo da je riječ o umjetnom ili živom zelenilu, ono svaki prostor oživljava i čini ga toplim, a to ne izlazi iz mode samo tako.